U sjedištu Hrvatske biskupske konferencije predstavljeni su naglasci i zaključci kolokvija Vijeća HBK za život o obitelji i majčinstvu. Drage žene, ne dajte da vam ukradu radost majčinstva. Poruka je koju je svim ženama uputio dubrovački biskup, monsinjor Mate Uzinić. Mi živimo u vremenu u kojem je žena uspjela postići svoju ravnopravnost na svim poljima i zato smo zahvalni našem vremenu. Mislim da na tom planu i dalje se može i treba još raditi, ali nam se istovremeno čini kako je žena, iako je postala ravnopravna na svim poljima, zaboravila ili da se pomalo zaboravlja ili je u opasnosti da se zaboravi ona njezina bitna dimenzija biti uz to što je žena i majka. Članica vijeća doktorica Danijela Rupčić kazala je da se danas odnos majke i djeteta svodi na robno-proizvodni odnos. U kojem nema ili ima vrlo malo personalnoga, postoje samo interesi, majka je ovdje proizvođač, a na dijete se gleda kao na njezin proizvod, proizvod inferi, to jest koji bi potencijalni proizvod koji bi mogao doći, koji joj daje mogućnost sa svim mogućim tehnologijama koje joj se pružaju odlučiti i ne prihvatiti taj proizvod, to znači pružaju se sredstva kojima to može priječiti, kontracepcija i tako dalje, bez propitkivanja moralnosti tih čina i bez zaštite svih subjekata koji su uključeni u taj tim odnosima. Profesorica Katoličkog bogoslovnog fakulteta u Splitu Jadranka Garmaz pozvala je državne i društvene institucije na veći angažman oko majčinstva. Da osigurati ženama da mogu raditi pola radnog vremena, da mogu raditi od kuće, da mogu raditi fleksibilno, zakonima državnim, društvenim institucijama koje to omogućuju, također i crkvenim možda ustanovama koje omogućuju i pomažu u tom svemu. Profesorica Kokorić s Pravnog fakulteta u Zagrebu ukazala je na činjenicu kako procesi modernizacije društva utječu na novo oblikovanje obiteljskog života. U tom kontekstu važno je apostrofirati da danas imamo neke sasvim nove trendove prezaštićivanja djece, fenomene preokupiranog roditeljstva sa mnoštvom strukturiranja dječjih aktivnosti koji zapravo i ostavljaju premalo vremena nekad za kvalitetno, nestrukturirano, slobodno oživljenje obiteljskog zajedništva. Isus je uzor svima, pa tako i kršćanskoj majci, rekao je otac Vinko Mamić. Usporedio je osobnu borbu Isusa za one čiji životi su mu bili povjereni s osobnom borbom današnje majke. I majka se bori ponajprije sa izazovima s kojima se susreće u obitelji, u društvu, u crkvi ako hoćete, i sa izazovima koje kasnije reflektira u odgoju svoga djeteta. Bori se ponajprije za svoju duhovnost, a onda za duhovnu izgradnju svoga djeteta. Najavljeno je kako će tijekom idućeg tjedna monsinjor Mate Uzinić predstaviti prigodnu poruku za Dan života, koji se obilježava u nedjelju 4. veljače.